Hrvatski olimpijski odbor, zahvaljujući Mimi Vurdelji, jedini na svijetu ima osobu koja se o prehrani i vitaminizaciji sportaša brine svih 365 dana u godini. Nakon što je diplomirala na farmaceutskom fakultetu, u Lokomotivi, današnjoj Ciboni, polako je počela mijenjati navike u sportu i u tome imala veliku potporu legendarnog Krešimira Ćosića. On je iznad svega bio ne samo košarkaš koji je imao veliko košarkaško znanje i od kojeg sam ja puno naučila o košarci, nego je bio i veliki čovjek i veliki vizionar. On je prepoznao u meni tu ljubav i želju da učim i da medicina uđe u sport i to je bilo dobro. Ja sam mu zahvalna, iskreno. Snažan dojam na nju je ostavio i Dražen Petrović. On je, ja sam imala dojam, iskreno ću vam reći, da kad je on igrao da je s loptom razgovarao. On je toliko to volio da definitivno možemo reći za Dražena Petrovića da je ta strast bila vidljiva iz svakog pokreta. Prošla je, kaže, trnovit put na kojem je nailazila i na otpor stručnjaka iz drugih područja, a vaterpolist Perica Bukić je svojevremeno skrivao podatak da s njom surađuje kako protivnici, ali i suigrači, ne bi otkrili njegovo tajno oružje. Danas je situacija potpuno drugačija i sportaši bez nje ne mogu. Kad vas u nedjelju na večeru 7:30 nazove Ivan Dodik i kaže ja sam Ivan Dodik, rekao mi je Marin Čilić da se moram vama javiti. Marin Čilić sad prije nego išao veli, znaš ono kaj si mi sugerirala kod ozljede, osjećam da mi je pomogla, rekao ti hoćeš reći da ja neke znam. U nutricionizmu su, kaže Mimi, raznovrsnost i prava mjera zaista važni. Otkrila nam je kako joj neki sa smiješkom priznaju da su pretjerali primjerice s pohanim mesom ili palačinkama. Jedan od njih je i Duje Draganja kojem je slagala program prehrane dok je studirao u Americi. I onda sam ja to napravila, sugerirala da gospođa mama uzme godinu dana neplaćenoga i ode mu kuhati. Jeli, kad se vratio s olimpijskih igara u Ateni i došao, onda je rekao, ma sve sam te sluša, jedino ono s palačinkama je tu, te nisam mogao slušati. Pa rekao, zamisli da si to slušao, pa zlato bi bilo naše. Kaže kako je nepravedno izdvajati bilo kojeg sportaša, no nije mogla sakriti oduševljenje primjerice Janicom Kostelić, koja je u Salt Lake Cityu ispisala povijest osvojivši čak 4 olimpijske medalje. Kad su je novinari pitali da li ide sad gledat brata jer slijedi ovaj muški dio, ona je rekla ne, idem skijat za dušu. To o tom uspjehu govori jako, jako puno. Jedna od ljubimica je i Sandra Perković, za koju tvrdi da ima nevjerojatnu mentalnu snagu. I upravo ta sigurnost glave njezine, jel? Može ljudima približiti Sandru Perković, koju sam ja pitala nakon svjetskog prvenstva da li bi ti da je Kubanka bacila više od tebe, bacila svjetski rekord, onda mi je odgovorila pa naravno da bi, pa ne vre, niko biti bolji. Najveća zahvala joj je, tvrdi, povjerenje sportaša, a koliko je cijene i vole možda najbolje dokazuju zidovi njezina ureda koji su prepuni fotografija s posvetama. Fotografija kada je Gogo osvojio, kad je gospodin Ivanišević osvojio Wimbledon, jel? Onda je mi to potpisao, jel, uz jednu simpatičnu naznaku da nek Wimbledon sama napiše. Sandra Perković, koja je ovu fotografiju donijela nakon što je osvojila zlato u Londonu i sama je to donijela ovak teško otvarajući vrata, rekla je, pa kad imaš, kad sam bila juniorska svjetska, nemaš s ovom medaljom. Mimi je cijeli život posvetila sportu i u gotovo svaki uspjeh ugradila dio sebe. Kaže da ona zapravo ne radi, već služi sportašima i da za nju ne postoji ljepši posao. Imam najljepši na svijetu. Hrvatski sportaši su u javnosti izjavili da je Mimi Vurdelja njihova druga mama. Emocije. To je za mene najveći kompliment. Hrvatski sportaši mogu mirno spavati jer dok se Mimi brine o njima, bit će siti, zdravi i uspješni.